Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. U današnjim Vijestima Plus običnog radija ugostili smo u ime organizatora gospođu Ivanu Šaravanju, koja nam je otkrila sve detalje i ujedno najavila večerašnji jazz koncert koji će biti održan u Ljubuškom. Evo, Ljubuški jazz festival, prvi Ljubuški jazz festival započeo je 12. kolovoza koncertom otvorenja. To je bio jedan devijalni koncert na kojem je nastupio Marko Tolja uz Big Band iz Makarske i na kojem je nastupio band učitelja glazbene škole, koji su onako više simbolično tu nastupili kao organizatori, odnosno suorganizatori prvog Ljubuškog jazz festivala uz grad Ljubuški. Koncert je bio jako lijepo posjećen, jako dobro organiziran, super su bili komentari, poslije ljudi su baš bili zadovoljni, onako svi su komentirali da su osvježeni jednim novim zvukom, nečim što onako nemaju baš priliku tu čuti. Tako da evo, već je to bila neka naznaka da smo dobro, pod navodnicima, uboli, da smo na dobrom putu. Dalje festival se nastavlja 23.8. početkom jazz seminara, što je zapravo i bila prva misao vodilja i nekakva inicijalna ideja cijelog ovoga projekta. Zapravo je bila taj jazz seminar, sedmodnevne radionice iz 4 instrumenta za otvorenog tipa, za sve zainteresirane polaznike, s akcentom da smo mi to, dakle, prvenstveno namijenili, jeli, ovdje našim, dakle, mlađim ljudima, učenicima glazbene škole, ali naravno otvoreno je i za sve zainteresirane, bez obzira na uzrast, bez obzira odakle dolaze i bez obzira na razinu prethodnog znanja. I evo, 23. dakle, kolovoza je počeo taj seminar iz klavira, bubnjeva, bas, gitare i saksofona. Predavači su u džezu vrlo poznata i etablirana imena, svi višestruki dobitnici nekakvih jazz međunarodnih nagrada, Porina, statusa i tako dalje. Zvijezdan Ružić na klaviru, Vojkan Jocić saksofon, Miha Koren bas i Vladimir Kostadinović na bubnjevima. Evo, imamo 24 polaznika na seminaru, svi su ovih dana vrlo zadovoljni, komentari su jako dobri. Evo, ne znam jesu li bolji komentari polaznika seminara ili predavača, zaista. Tako da sve je super i evo, danas je zatvaranje zapravo tog cijelog festivala i seminara koncertom u 21 sat večeras, 29. kolovoza, na trgu, gradskom trgu iza općine u Ljubuškom. Na koncertu će nastupiti bendovi sastavljeni od polaznika seminara i na kraju će nastupiti revijalno i bend predavača, njih četvorica će odsvirati nekoliko pjesama. Evo, pozivam sve žene dobre glazbe, dobrog zvuka, malo drukčijeg zvuka nego što smo mi navikli slušati na našim ulicama, barovima, lokalima, klubovima, radiju, televiziji. Dakle, nešto malo drukčije, jedno osvježenje. Dođite, sigurno će biti lijepo. Dakle, večeras u 21 sat u Ljubuškom na trgu iza općine. Jazz koncert. I evo, bile su to još jedne Vijesti Plus običnog radija u kojima smo danas ispred organizatora ugostili gospođu Ivanu Šaravanju, koja nam je najavila večerašnji jazz koncert koji će biti održan, podsjećamo, u Ljubuškom od 21. sata na gradskom trgu. Svakako ste svi dobro došli. Vi dalje ostanite i uz najbolju domaću glazbu koja svira nakon kratkih reklama.